Halo. Dobro večer, poštovanje. Večer. Evo ovako, pa mislim da bi za ovakvu emisiju bilo najkorektnije da se govornici ili vaši gosti predstave iz čije adrese govori mladi gospodin koji ga i poznajem. Bilo bi dobro reći da ne pripada katoličkoj crkvi, nego jednom protestantskom ogranku i njegov portal. Što se tiče gospodina profesora, pa on kaže da katolici, odnosno vjernici koji su u komunističkom režimu iz straha i iz borbe za egzistenciju bili licemjerni, a biti su bili ugroženi, ali on to neće reći, a danas kada ateist ni po čemu nije ugrožen, može biti nevjernik, ali jednostavno valjda ima kompleks možda i manjine ili ne podnosi ili ne može se pomiriti da živi u sredini gdje su većina katolici, a jedno zapravo najvažnije pitanje te udruge koje plaćaju te oglase, koji zapravo i vrijeđaju osjećaj vjernika, pogotovo katolika, tko ih zapravo daje taj novac? Možda su iz svog džepa ugroženi. Dobro, hvala. Da, ja moram reći, mene financiraju stvarno svi mogući od Soroša, od različitih udruga izvana, iz Europe i tako dalje. I to što sam kršten u katoličkoj crkvi, što idem svaku nedjelju u katoličku župu, to nema nikakvog smisla. Evo, pri kraju smo emisije. Ja moram samo reći da ipak kad jedan teist i agnostik u emisiji mogu ovako fino razgovarati sat vremena, da onda zapravo najbolju poruku šaljemo, ali išli smo baš ciljano za time da imamo ovako, evo, ovo što sam malo prije rekao. Kada smo imali onu situaciju u Pakistanu, čini mi se, odnosno kad se u Danskoj objavila karikatura poslanika Mohameda, iako mnogi govore prorok, a mislim da je korektno reći poslanik po islamskom vjerovanju, onda su reakcije bile burne. Za taj dio svijeta znamo da je uvijek sve mora proći burno. Međutim, i mnogi su katolički mislioci današnji stali u obranu zapravo toga. Rekli su da recimo to konkretno je vrijeđanje. Budući baš što u islamu se fotografije i slike ne prikazuju, a kamoli onda Muhamedu. Jel? Kako je recimo to komentirati? Samo da kažem, imamo samo još 2 minute do kraja pa da to brzo Problem je doista složen i ja ne bih mogao komentirati ovaj konkretan slučaj, ali bih ukazao na problem marame u javnim školama u zapadnoevropskim zemljama. U Francuskoj, međutim i u Njemačkoj se pojavio sličan problem. Gledajte, s jedne strane se djevojčicama i djevojkama brani da nose maramu na javnim mjestima, ali s druge strane nitko te djevojčice ne pita čine li one to po svojem izboru, to što stavljaju maramu, ili zato što ih njihova braća, očevi i netolerantna, fundamentalistička, zagrižena sredina tjera da čine nešto što im se ne bi dopadalo. I tu je nemoguće pronaći potpunu istinu i znači posve pravo rješenje. U svakom slučaju nešto ćemo povrijediti, zabraniti djeci da nose vjerska obilježja ili pak omogućiti da budu oslobođene od terora svoje fanatične okoline. I tu je rješenje koje je pronađeno u Francuskoj i u pojedinim pokrajinama Savezne Republike Njemačke optimalno rješenje. U privatnom životu odjevaj se kako hoćeš, na javnom mjestu, u javnoj službi, kao učenica, kao nastavnik, kao profesorica, kao sutkinja, kao sudac, ne možeš stavljati na sebe vjerska obilježja i time nećeš vrijeđati nikoga. Dobro. Evo, na kraju smo praktički samom. Recite nam malo, dakle, još kao jedan zaključak, kako jedanput je meni jedan profesor moralne teologije rekao, mi se zapravo ne moramo nikada truditi da pronađemo način kako da ti oduzmeš malo od svog vjerovanja, ja malo od svog, pa da napravimo nekakav kompromis i zapravo da kao kad ugovaramo koaliciju, nego da nađemo jedan modus vivendi kako da svi zapravo lijepo živimo. Evo. Mislim da niti nema po defaultu dobrih katolika, tako nema ni po defaultu loših ateista. Mislim da su svi ljudi pozvani u jednom društvu u kojem žive raditi zajedno, surađivati,
zajedno voditi dijalog i bez obzira na vlastita vjerovanja ostaviti možda i za vlastito unapređenje svoje osobe, kako postati bolji ili ne znam šta, ali opet s druge strane ne diskvalificirati nekoga tko nema isto vjerovanje kao ja, ne diskvalificirati ga na način da je on manje vrijedan, da nema čak u nekim stvarima i bolje moralne vrijednosti nego što to imam ja. I još samo jedna rečenica, i uzgajati, razvijati, poticati duh tolerancije, duh da svatko gleda u drugom ljudskom biću, ljudsko biće, osobu, a ne da gleda slaže li se ili ne slaže s njegovim pogledima na svijet ili s njegovim vjerovanjima. I to je jedini zalog tolerantne budućnosti i naše zemlje, a i čovječanstva u cjelini. Evo, nema se što dodati na ovo što ste obojice rekli. Hvala vam puno na gostovanju. Ovo je stvarno tema, ja sam imao još mnoga pitanja kojih se nismo ni dotakli, ali to je zato što nam eto vrijeme curi, a sigurno će biti prilike da o ovome i dalje razgovaramo. Nadam se da će prilike u našoj javnosti biti nešto povoljnije, da ćemo o ovome govoriti ne samo kad se dogodi nekakav pod navodnicima incident ili incident, nego i u drugim nekim okolnostima. Ja vas još jedan put pozivam, kao što sam bio rekao na početku emisije, da pomognete udruzi Novinarka koja hrani ove štence iz Kotne kuje kojih ima 150 i kojima prijeti da neće više imati hranu. Pa ako imate, čuo sam da u nekim šopovima, odnosno trgovinama za proizvode za kućne ljubimce je rasprodaja. Možda to antirecesijska mjera, a možda ali u svakom slučaju zapravo dobro došlo sada, pa možete otići tamo i onda kupiti i donirati udruzi. Evo, mi ćemo se vidjeti sljedeći tjedan s jednom novom temom. Želim vam dakle sve najbolje i ugodan tjedan.